Lijepo je svima. Kao što je kolega rekao, da ću ukratko predstaviti ovo istraživanje SDF-a, koje ja mislim možete i uzeti kao ulaz u dvoranu. Ovo istraživanje SDF-a pravili smo na području cijele Hrvatske i to smo sa naravno posebnim naglaskom na područje posebne državne skrbi, kao područje najvećeg kršenja prava završavanja srpske nacionalne manjine, te smo također naravno to je treće istraživanje SDF-a na istu temu. Prva da smo proveli 2006. i 2008. S time da sada možemo nakon 3 istraživanja u 7 godina dati nekakve longitudinalne zaključke, te možemo dati neku malo dugu perspektivu na ovu problematiku. Počeo bih zapravo sa nekakvim izazovima i problemima koji su nas mučili pri provedbi ovog istraživanja. S jedne strane bilo je to naravno pitanje definiranja javne uprave, jer nažalost u Hrvatskoj još uvijek nemamo definiciju šta je to javna uprava, koliko se široko može ići u provedbi ovog članka 22 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, jer zapravo vrlo česti slučaj da zapravo pri uređivanju prava na mjesta pozitivne diskriminacije jedinica lokalne uprave i samouprave moraju kontaktirati Ministarstvo uprave da im da njihovo stručno viđenje o tome da li je određena pozicija spada u području javne uprave da se može koristiti članak i pozitivna diskriminacija kao pripadnicima nacionalnih manjina ili ne. Drugi problem bio je odugovlačenje i problemi sa popisom stanovništva koji je proveden 2011. Nažalost, rezultati su po etničkoj strukturi gradovima i općinama objavljeni tek ove godine. Zbog toga smo se morali dosta orijentirati na popis iz 2001. godine, provedeno istraživanje, te jedno pitanje sadržajno, odnosno problematika koja je bila je zapravo razlika između istočne Slavonije kao zasebne cjeline, te zapadne Slavonije, Banije i Korduna kao jedne druge zasebne cjeline. Tu se naravno odnosi na povijesne faktore koji su utjecali na ovu problematiku. To je znači samo pitanje mirne integracije, Erdutskog sporazuma i određenih mehanizama zaštite koji su postojali u istočnoj Slavoniji, koji nažalost nisu postojali na području zapadne Slavonije, Banije i Korduna, što se u prva 2 istraživanja vrlo jasno vidjelo da je zapravo na području istočne Slavonije postoji u dobroj mjeri razmjerna zastupljenost pripadnika srpske nacionalne manjine i javnoj upravi, dok s druge strane istraživanja su pokazivala da na drugim područjima krajine ta zastupljenost je bila puno niža i podzastupljenost je bila očigledna i vrlo izražena. Nažalost, u ovom istraživanju iz 2012. primijetili smo negativan trend i na području istočne Slavonije. Razlog tome je da ona mjesta koja su kroz političke procese pripajanja istočne Slavonije pripali pozicije i zagarantirana mjesta, određene osobe su otišle u mirovinu ili su umrle ili su preuzela neki drugi posao, na njihova mjesta nisu dolazili pripadnici srpske nacionalne manjine. Zbog toga je cijela ta zastupljenost na području istočne Slavonije značajno niža sada nego u prva 2 istraživanja. Također, osvrnuli se prije svega na demografske podatke koji zapravo govore o tome kako je stanje na terenu po pitanju srpske nacionalne manjine. Možemo vidjeti znači, da su najbolji za podaci su zapravo katastrofalne područja, pogotovo za područja Slavonije žene. Znači, broj stanovnika Banije i Korduna smanjen je za više od 31.000, a u zapadnoj Slavoniji za više od 13.000 u odnosu na popis stanovništva 1990, znači popis prije rata. Također, evo, što se tiče samog odnosa srpske nacionalne manjine, znači njihovog demografskog položaja na tim područjima, možemo vidjeti, evo, znači, Banija je po etničkom sastavu u 1991. imala 35,2% Hrvata, a 2001. 71,5%. Znači, s druge strane, u Slavoniji je taj odnos bio 56, odnosno što se tiče Banije i Korduna, znači 1991. je bilo 56,5% Srba, a 2001. samo 22,2%. Znači, to govori o velikom demografskom problemu i zapravo pitanju demografske depopulacije ovog područja što se tiče srpske nacionalne manjine. Što se tiče samih rezultata, zapravo uvijeli smo znači jednu konstantu ova cijela 3 istraživanja, to je značajna podzastupljenost pripadnika srpske nacionalne manjine u javnoj upravi. Ti podaci su zapravo
61% Srba, prema popisu 2001. kako naglašavam, mislim da je sada po zadnjem popisu još više, gdje je zaposleno samo 26% Srba u javnoj upravi. Znači tu vidimo tu diskrepaciju između popisa stanovništva i popisa zaposlenih u javnoj upravi, ili na primjer u Vrginu Mostu je 58% Srba, a samo 14 je zaposleno u javnoj upravi, ili u Vojniću je 50% Srba, a samo 30 zaposleno u javnoj upravi. Zapravo, mi smo slali to svim institucijama našem Vojnić. Vojnić, 50% Srba, 50% zaposlenih. Tako. Mi smo zapravo te formulare naše i upitnike slali prema javnoj upravi u najširem smislu i zato veliki problem bio upravo dobivanje podataka, jer su neke državne i javne institucije smatrale da je sama diskriminacija vođenja podataka, što je zapravo u samoj koliziji sa ustavnim zakonom. Te smo zapravo uočili da je najveći problem, ako ćemo gledati po zanimanjima, u području sudstva i u području policije. Također, jedan jako značajan problem koji smo zapravo uvidjeli u ovom posljednjem istraživanju je jedan specifičan fenomen koji se odvija na području Banije i Korduna, a to je da se na područjima gdje Srbi čine većinu gradovima i općinama zapošljavaju osobe iz drugih okolnih gradova i općina, često i poprilično udaljenih gradova i općina, hrvatske nacionalnosti, gdje se time zapravo narušava etnička slika javne uprave na tim područjima, a i samim time se narušava razvoj određenih općina, jer te osobe ne ulažu znači ne daju svoje prireze i poreze u tu općinu koje rade, nego u općinu koju žive. Znači, samim time osiromašuju općinu i ukidaju uvjete za opstanak i ostanak Srba, pogotovo ovih povratnika. Također, mislim, to je jedan specifičan oblik diskriminacije koji se, ja mislim, primjenjuje samo prema osobama srpske nacionalne manjine pri zapošljavanju, te mislim da je jedan vrlo zanimljiv fenomen koji je potrebno dalje istraživati. Posebna dodatna vrijednost ovog predmeta i ovog istraživanja zapravo bila da smo po prvi put na području cijele Hrvatske istražili kakav je odnos i kakva je pozicija diskriminacije žena pripadnica srpske nacionalne manjine i kakav je zapravo njihov status pri zapošljavanju. Te podatke smo pokušali usporediti sa istraživanjima vezanima uz položaj žena generalno i položaj žena na tržištu rada generalno, koje su provele neke ženske udruge i neke druge institucije. Te smo zapravo došli do vrlo jednostavnog zaključka, a taj je da su žene pripadnice srpske nacionalne manjine postupno diskriminirane. One su diskriminirane kao pripadnice srpske nacionalne manjine, te su s druge strane diskriminirane kao osobe ženskog spola. Te su u još puno težoj poziciji nego pripadnice muški pripadnice srpske nacionalne manjine, te se još teže zapošljavaju. Mislim, ne želim sada govoriti podatke, možete uzeti istraživanje pa vidjeti, postoji na našoj web stranici. Zapravo, taj postotak je još niži. Ovi podaci bi stršali sami kada ne bi ih usporedili zapravo sa javnim politikama vlasti, odnosno države, jer od 2002. od je donešen ustavni zakon prema nacionalnih manjina i od 2004. kada je Hrvatska potpisala ugovor, odnosno počela pregovore sa Europskom unijom o pridruživanju, postoji obaveza izvještavanja o provedbi ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, te u sklopu poglavlja 23 ugovora sa Europskom unijom postoji obaveza praćenja, odnosno monitoringa stanja manjinskih prava, pogotovo i u pogledu zapošljavanja i drugih prava, u prvom redu drugih prava. Zapravo tu također naglašavamo i druge strateške dokumente vlasti koje se tiču ovog problema. To su, znači, prvenstveno dokument koji je donesen 9. svibnja 2011. A to je plan prijema pripadnika nacionalnih manjina u tijela državne uprave za razdoblje 2011-2014. Po tom planu planira se prijem 802 pripadnika nacionalnih manjina u državnu službu do isteka 2014. Ali, što je sada? Problem su podaci koje je iznala država, na kojima se vidi da je ovaj plan ne da nije uspio, nego čak nije ni zaživio. Ne postoje kratkoročni i dugoročni ciljevi i planovi, ne postoji strategija i ne postoji plan djelovanja kako se izgleda. Evo ja ću samo dati, znači, vama reći koji su u zadnje 2 ili 3 godine podaci koje je iznala vlada. U izvješću o provedbi ustavnog zakona i akcijskog plana za 2011. navode se sljedeći podaci. Postotni udio manjina zaposlenih u državnoj upravi smanjio se sa 3,92% iz 2010. na 3,41%. Znači,
broj pripadnika nacionalne manjine koji je dobio otkaz je bio 291, a kada uzmemo u obzir da je 2011. 603 osobe dobilo otkaz u javnoj službi u Republici Hrvatskoj, onda vidimo da je od 50% odloženih u prvoj godini provedbe akcijskog plana za zapošljavanje manjina bilo Srba. Mislim, to je jedan stravičan podatak koji govori potpuno zakazivanju javne politike prema zapošljavanju Srba. Moramo malo ovako sarkastično reći da su podaci za 2012. puno bolji jer je odnoseno samo 40% pripadnika nacionalne manjine. Znači, očekujemo da ćemo ove godine doći na nulu, ako ne zapošljavanje, a moram naglasiti da je 2014. zadnja godina provedbenog plana. Znači, od 802 planirana zaposlena, manje ćemo doći na to da niko plana neće biti odpušten. To je jedan napredak, ako ćemo se sarkastično izraziti. Ono što ostaje otvoreno za raspravu je kako to promijeniti, kako stvoriti mehanizme da se ovi zapravo dobra zakonska rješenja provode. Moje nekako mišljenje je da Ustavni zakon, iako je dobro zamišljen i donekle dobro napisan, preuširan je i fali mu provedbeni mehanizmi, podzakonski akti i čvrsta i jasna zakonska rješenja koje će omogućiti provedbu tog zakona, pogotovo u pogledu 22. Druga stvar je, naravno, ključna stvar u provedbi Ustavnog zakona je lokalna uprava i samouprava. Potrebno je raditi sa lokalnom samoupravom, nametnuti ova pitanja na dnevni red i na kraju krajeva ono što ne postoji također u Ustavnom zakonu je penalizacija, odnosno sustav kažnjavanja nekoga ko ne provodi zakonom propisane odredbe. Također, ono što je isto također veliki problem je nerazumijevanje vlasti za ovom problemu. Kada sam razmišljao šta ću reći na ovom skupu, na pamet mi je pala jedna rečenica koju sam na ovom istom mjestu čuo prije 2 godine. Tada još je bila dijela članica opozicije, a ne pozicije, Vesna Pusić, govorila je baš na ovom mjestu na jednom predizbornom skupu. I ja sam je pitao, gospođe Pusić, velik problem je zapošljavanje manjina, kako vi to planirate riješiti da dođete na vlast? Njen odgovor je bio, pa znate šta, ja mislim da je to isto veliki problem i ona je iznijela također neko poražavajući podatak, ali njen odgovor je bio, trebamo zaposliti jedno 60 Srba u policiji. Mislim, to pokazuje potpuno nerazumijevanje problema. Ne postoji nekakav jasan sustav koji će reći da, kada ne pripadnik srpske nacionalne manjine ode u penziju, njega treba zamijeniti drugi pripadnik srpske nacionalne manjine. Kada treba se jasno